Hvala predsjedavajući, kolegice i kolege. Prvo da se zahvalim časnom generalu Anti Prkačinu koji mi je prepustio slobodni govor jer je htio premijeru Plenkoviću pojasniti malo o pravoslavnoj crkvi, ali bit će prigode za to. Dragi branitelji, danas želim ukazati na činjenicu koja je za Hrvatsku vrlo opasna i koja omogućuje da se Hrvatska prodaje, ponižava, izdaje, upropaštava. U Hrvatskoj, naime, ne postoji mehanizam zaštite nacionalnih interesa koji bi spriječio predsjednika vlade da primjerice, kada mu se zatim ukaže potreba, proda najsvetije nacionalne interese. To znači da je Hrvatska kao oteti brod koja ovisi isključivo o volji, milosti i nemilosti gusara koji su ga zaposjeli. Još odavno, od trenutka kada je HDZ razgranao svoje pipke vlasti u svim institucijama i ispolitizirao ih, taj isti HDZ ima toliku moć na nacionalnoj i lokalnoj razini da može provesti odluku kakvu god želi. To će dokazati i ovaj zakon o navodnoj zaštiti civilnih žrtava rata. Činjenica da se ovaj zakon donosi kako bi se povlađivao okupatoru, kako bi se relativizirao domovinski rat i kako bi se osigurale financijska neovisnost birača četničke stranke Gorana Hadžića SDS-a. Koliko god se narod na tim zgražao, koliko god branitelji negodovali, zakon će proći. HDZ ima toliku moć da će uvijek naći načina da potroši nekoga heroja i legendu Domovinskog rata, kako bi preko njegove karizme ušutkali branitelje. Jer branitelji neće dići šator pred HDZ-ovim ministarstvom, premda on nastavlja politiku onog ministra protiv kojeg su prosvjedovali, a i on sam s njima. Ta politička mreža toliko je moćna da sebi smije dopustiti potpuno odvajanje od prvotne ideje i svrhe stvaranja Hrvatske države. HDZ je danas toliko premrežio mehanizme kontrole moći da sebi može dopustiti da na njeno čelo sjedaju lideri koji su u toj prvotnoj ideji posve strani. Oni koji ničim nisu dokazani ni u domoljublju, ni u stvaranju Hrvatske, niti u kršćanskim stajalištima i kojima je ta ideja apsolutna nepoznanica. A kako se to dogodilo? Pa tako što niti unutar te stranke nema demokracije. Oni koji biraju tu stranku, uglavnom nikako ne mogu utjecati na kadroviranje u toj stranci, niti mogu utjecati na kadroviranje u institucijama vlasti, niti na sastav predstavnika u ovom saboru, niti na bilo što drugo. Posljedica nedostatka unutar stranačke demokracije u HDZ-u preljeva se tako na cijelu državu. Hrvatska zapravo u praksi nije demokratska država. Iako se tako zove, zove se i Demokratska republika Kina, zove se i Srbija ili Bjelorusija, a u praksi to nisu demokratske države. Hrvatska zapravo živi u jednom bahatom totalitarnom sustavu koji se odvija u formi demokratskih procesa koji to nisu. Takav totalitarizam kakav evo imamo uvijek može biti siguran da će između branitelja izvući jednog Tomu Medveda kojeg će potrošiti, izigrati, ucijeniti, obmanuti i zavesti i koji će stalno raditi kompromise protiv vlastite savjesti jer će misliti da tako štiti braniteljsku populaciju. Uvijek će naći jednog istaknutog intelektualca, bilo koga iz svake sfere društva, kako to rade i drugi totalitarni sustavi, da im drži svijeću. Uvijek će naći i nekoliko braniteljskih udruga i trgovačkog koalicijskog partnera, pokriti se s njime kao smokvinim listom i tako nastaviti uništavanje Hrvatske. Tako, eto, imamo situaciju da u Hrvatskoj zapravo pravno odgovara samo se za ono što se čini protiv vlade i vlasti. Za velike kriminale se možda ponekad odgovara, ali za vođenje države nikada nitko nije i neće i ne može odgovarati. U hrvatskoj politici, u kojoj se od rata do današnjih dana dogodilo toliko izdaja nacionalnih interesa,
nitko nikada nije odgovarao za tu izdaju, a neće ni za ovu koja se danas događa. Zašto? Zato što nam ne valjaju izborni zakon, zato što se ne poštiva Ustav i zato što su nam zakazale sve institucije. Hrvatski brod vode gusari, a ne nacionalno svjesni političari. Hvala lijepo. Da. Slobodan je govor i držat ću se onoga da neću ga komentirati bez obzira što god vi izgovorili. Sada ćemo ići, ma neću, bolje je. Vi ćete sigurno uvjerljivo pobijediti na izborima s obzirom kako ste nas opisali. Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, kolegice i kolege. Vjerujem da većina vas je čula za citat oca domovine Ante Starčevića: tko se kruhom naroda hrani, ima narodu račune polagati. Isto tako jedan hrvatski velikan, Stjepan Radić, je izjavio: nije dosta narodu pristupiti, valja s narodom stupati. Nije dosta među narod stati, valja među narodom i ostati. I Frano Supilo, poznati političar i publicist, je izjavio: od najvećeg svog sina narod je još i veći. I u hrvatskom Ustavu, i to prvom članku, jasno i glasno stoji: u Republici Hrvatskoj vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Međutim, u posljednje vrijeme narod se u Republici Hrvatskoj sve manje pita, posebice kada se radi o bitnim, krucijalnim temama, o temama koje utječu na sam tijek hrvatske države i na svakodnevni život naših sugrađana. Jedini mehanizam u kojem narod može direktno izraziti svoje stajalište o nekoj temi, o nekom problemu, je putem referenduma. Mi smo u modernoj hrvatskoj državi do sada imali 3 provedena referenduma. U svibnju 1991. godine referendum o hrvatskoj samostalnosti, u siječnju 2012. referendum o pristupanju Republike Hrvatske Europskoj uniji i u prosincu 2013. referendum o ustavnoj definiciji braka. Bilo je još 10 referendumskih inicijativa, ali niti jedna nije urodila referendumom zbog ovog ili onog razloga. U posljednjih nekoliko mjeseci, posebice nekoliko dana, vladajući sve češće spominju ulazak Hrvatske u eurozonu, ukidanje nacionalne valute kuna i preuzimanje eura kao platežno sredstvo. A da o tome nitko ne pita hrvatski narod, što narod misli o tome. Vladajući govore da smo se obvezali već prilikom pristupanja EU i preuzeti euro. Nitko od hrvatskih građana to nije znao. Te ugovorne obveze imaju neke druge članice koje su prije nas pristupile EU, kao što su Mađarska, kao što su Poljska, kao što su Češka, pa ni dan danas nisu niti pomišljaju uvesti euro. I te ugovorne obveze ne definiraju koji je krajnji rok uvođenja eura. I neće, kako vladajući kažu, doći do poboljšanja standarda. Neće nam početi padati mana s neba ako uvedemo euro, niti će standard hrvatskih građana rasti. Nažalost, doći će kratkoročno sigurno do poskupljenja maloprodajnih cijena i doći do pada standarda svih građana. I uvođenje eura preko koljena i na brzinu je plod osobnih ambicija, a ne pomno osmišljene nacionalne strategije. Dosta je bilo da Hrvatska bude samo redak u nečijem životopisu. Dosta je bilo dodvoravanja briselskim moćnicima. Hrvatska mora imati suverenu politiku, Hrvatska treba imati partnere, ali ne može biti država na daljinski upravljač. O ovako bitnoj temi, gdje se gubi dio suvereniteta, u ovom slučaju monetarnog suvereniteta, ne mogu odlučivati pojedinci u svojim uredima nakon dogovora sa briselskim moćnicima. O ovakvoj temi može isključivo odlučiti hrvatski narod putem referenduma. Stoga će hrvatski suverenisti tijekom listopada pokrenuti inicijativu
pod nazivom „Zaštitimo hrvatsku kunu“ kako bi sakupili dovoljan broj potpisa za pokretanje referenduma o zaštiti hrvatske kune. Mi ne želimo ovaj projekt privatizirati i ovim putem pozivam sve istaknute pojedince, sve stranke sličnog svjetonazora da nam se priključe. Jer samo zajedničkim snagama možemo se oduprijeti mišljenju vladajuće većine. Neka narod odluči što je najbolje, jer narod najbolje zna što je najbolje za njega i za državu Hrvatsku.